Narodna knjižnica i čitaonica Halubajska Zora privodi kraju projekt Halubuk namijenjen poticanju čitanja. Za stanovnike općine Viškovo već pola godine se održavaju radionice za razne dobne i socijalne skupine. Posebno oni koji su zbog nižeg socijalno-ekonomskog statusa, nažalost, isključeni iz kulturnog sadržaja. Sudjeluju najmlađi u pričaonicama za najmlađe, od 4 do 6 godina, nešto stariji u malom čitateljskom kutiću od 7 do 13 godina, mladi u V-buku od 14 do 25 godina, osobe s invaliditetom u V-buku, nezaposleni, te 54+, u čitateljskom klubu 54+, i time se utjecalo na zavidno povećanje njihove čitalačke pismenosti, ali i na aktivnije sudjelovanje u društvu. Projekt Halubuk prvi je europski projekt knjižnice Halubajska Zora, vrijedan 45.292 eura. Sa 38.498 eura sufinancirala ga je Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, a ostatak Ministarstvo kulture i medija. Voditelj radionica je književnik Davor Grgurić. U svim tim skupinama jasno treba se prilagoditi potrebama korisnika, njihovom uzrastu, ali i književnim afinitetima koje imaju. Dobra je stvar što je cijela koncepcija projekata, odnosno tih skupina unutar Halubuka, i zamišljena za same korisnike knjižnice. Tako da, bez obzira na skupinu, od onih najmlađih do najstarijih, svi su to oni koji su nekako već i ranije se opredijelili za druženje s knjigama. Dakle, nitko tu nije na silu, reklo bi se. Možemo zaista imati lijepe razgovore o književnosti, o žanrovima koji njih zanimaju, njihovim nekim čitateljskim iskustvima, sjećanjima, i jasno da je tu jako zgodna i ta interakcija. Oni sami biraju naslove za pročitati, o njima poslije i raspravljamo i zapravo njegujemo tu čitateljsku kulturu. Stalni posjetitelj knjižnice je 14-godišnja Viktorija, koja se uključila u radionicu kreativnog pisanja za mlade. Odvijek sam voljela čitati knjige, naučila sam čitati u prvom razredu. I od tada sam uvijek pisala i počela nešto čitati, i mama mi je od ovih čitala, i to je jednostavno najviše me opušta i najviše volim. Fantazija i magija, to me uvijek oduševljavalo, i ne znam, uvijek sam bila vezana uz te knjige. Viktorija jako puno čita, a svaki treći dan u knjižnicu dođe po novu knjigu. Naučila sam da knjige jako puno vrijede, da su vrijednije od mobitela, da su iznad mobitela, i da razvijaju inteligenciju, razvijaju govor i tako. Osim što mnogo čita, Viktorija je počela pisati svoj prvi roman. Književni uzor joj je autorica Harrya Pottera, Joanne Rowling, dok je Davor Grgurić njen mentor. Tu je gospodin Davor koji me puno naučio o knjigama, kako započeti jedno djelo, kako razgovarati i čitati. Da, tako. Nadam se da ti to može pripomoglo i u Hrvatskom, na sad u Hrvatskom. Je, govorim razgovjetnije, čitam puno bolje i naučila sam dosta tako kako započeti jednu knjigu, kako je napisati sama, da me najviše oduševilo. Evo, Viktorija, bok si, dobro. Odlično. Kako je bilo u međuvremenu od kad smo se zadnji put vidjeli, jesi pisala što? Jesam, malo, da. Odlično. Da. Malo si radila na radnji, što ćeš dalje, tako? Da. Jer evo, kao što znamo, radiš na svom prvom romanu. Da. Odlično, baš me zanima kako će to ići dalje, moraš mi govoriti onako sve elemente, ono što smo i pričali, što jedna radnja romana mora imati. Budući da sam hrvatski književnik i glavni urednik časopisa Književne Rijeke, ovdje, dakle, sa riječkog područja, iza sebe imam 11 objavljenih književnih naslova, nastojim, dakle, to svoje nekako književničko iskustvo, autorski pristup, utkati i u rad ovih kreativnih radionica, tako da baš mogu davati konkretne savjete polaznicima radionica kako dobro pisati. Tu uvijek gledaj taj neki odmak napraviti, kako, dakle, djelo, kad malo odstoji, kad mu se ponovo vratiš, kako ono
ispada iz pogleda čitatelja. To ti uvijek nek bude jedan dobar savjet, da se na neki način odmakneš od svog dijela i pokušaš ga onda sagledati sa strane čitatelja. Projekt Halubuk završava u srpnju, a od jeseni knjižnica planira nastavak radionica vlastitim sredstvima. U skoroj budućnosti nadamo se i promociji Viktorinog prvijenca u Halubajskoj zori.